Ja se neću složiti sa kolegom Roginom, naime mogućnost je data svim gradovima i općinama da kroz Ured hrvatskih regija u Bruxellesu pokuša izlobirati, dobiti informaciju ili na neki drugi način zapravo biti u poziciji iskoristiti tu mogućnost koja im se zapravo ponudila. Mi smo ju iskorištavali više puta i zadovoljni smo s time. Ja se načelno samo mogu složiti da je možda izvješće u onom svojem formalnom obliku, pa neću reći smiješno, ali moglo je biti malo to stručnije napisano, ali uloga regija, kad vi razgovarate s tim ljudima gore, kad vam pomažu oko organiziranja sastanaka, oko smještaja, oko raznih tema, konferencije i svega ostaloga što treba u Bruxellesu. Sorry, ja nisam 25 puta godišnje u Bruxellesu da mogu znati sve oko tog grada i svih ostalih stvari. Ured je zaista tu pomagao i žao mi je da je on ugašen. S te strane, zanima me samo da li imamo sad neku drugu alternativu za to. Nešto je župan govorio uvodno, ali nismo se dotaknuli toga, stavili smo ovu točku da zapravo rasprava se pod ovom točkom povede. Činjenica je da nam ide novo programsko razdoblje i preko komisije, preko novih projekata i tu je jako važno dobiti pravovremenu informaciju, utjecati na razne prioritete, mjere, ciljeve koji se nude Hrvatskoj kasnije kad dođu ti razni natječaji i jako je važno imati nekoga svoga, našega, da bude tamo gdje treba biti u tom određenom trenutku. Ako ima alternativa, ok, ako ne, na koji način mislimo zapravo utjecati i lobirati na taj dio priče, da imamo internete i prodajemo ga na kilo i svašta nešto, ali nije sve u internetu, važno je zapravo naći i znati naći informaciju, dobro rastumačiti sebi i onda utjecati na lokalnu razinu da se iskorištava ta mogućnost. Ponavljam, ured kao takav je i zamišljen da bude mogućnost i servis svim onima koji traže pomoć od toga i vjerujem da je on u svojem obliku koliko je mogao zaista i pomagao svim gradovima i općinama. Ko je iskorištavao više, dobio je više, ko nije, njegova stvar. Ponavljam, to je opet bila mogućnost. Ali da li imamo kakvu alternativu sad? Jer vidim da je ovlaš je spomenuto da je ured zatvoren, zato je izvješće samo do listopada, nismo znali da se on zatvara. Što dalje i kako izlobirati određene stvari koje su bitne županiji za županijske projekte, ali posljedično i za projekte lokalne samouprave. Eto, toliko, pa ako može. Hvala. Znači, u pravu ste, u ovom drugom dijelu ured je zatvoren u listopadu i izvještaj kolegice koja je gore radila do listopada. Iz samog izvještaja se vidi da je potreba za tim uredom minimalna u neko prijašnje razdoblje. Neću govoriti da prije ured nije bio potreban, sad više nije. I vezano za troškove i stvarne aktivnosti ureda. Imamo nekoliko organizacija koje komuniciramo za potrebne informacije, a isto ta kolegica koja je vodila naš ured, gore ima svoju firmu, ona je konzultant, a dogovoreno je sa županijom da njezine usluge možemo koristiti i za to će ona biti plaćena paušalno po potrebi. I to je to.